u njegovom nastupu na dnevniku. Ono što je u ovom trenutku situacija je da je predsjednica Odbora za financije Hrvatskog sabora, gospođa Grozdana Perić, formalno zatražila očitovanje Hrvatske narodne banke, dakle prije svega da vidimo kako Hrvatska narodna banka i njenu vodstvo vide ovu cijelu situaciju i nakon toga ćemo vidjeti što će se zbivati. Ja u ovom trenutku imam informacije o primjeru koliko vi o ovoj temi. Također, vjerojatno će sukladno svojim nadležnostima zakonskim ovu temu provjeriti i analizirati HANFA, to je tijelo koje je zaduženo za nadzor financijskih institucija. I nakon toga ćemo imati cjelovitu sliku. U ovom trenutku nekih drugih informacija ili saznanja i nemamo. Ali jeste li doista saznali, dakle, mislite li da je to što ste čuli doista relevantno ili vas zadovoljava li vas to u ovom trenutku? Koje odgovore tražite? Ponovit ću, dakle, stvar je informacija od jučer, da se dakle, iz Dalmacije, vidio sam to u medijima, nazvao sam, dopitao sam, da će postati neko pismeno očitovanje, pa ću novi stvar. Podsjećam još jednom, Hrvatska narodna banka je nadležnost Hrvatskog sabora, jednim dijelom, drugi dio će nadzirati HANFA, prema tome ovo su stvari koje budu neke izravne veze sa vladom, nikakve. Tu se suzdržati svih komentara i spekulacija, mislim da je stvar kompleksna, koju detaljno treba sagledati, nije to tema koju najšira javnost detaljno razumije, sve što ima veze sa vrijednostnim papirima, sofisticirano, tehnički, prema tome kada budemo imali više informacija, to ćemo. Oprosti, ali to ništa nije sofisticirano. Radi se samo o tome, smiju li dakle zaposlenici i dužnosnici u HNB-u trgovati vrijednosnim papirima, bilo to dionice ili obveznice. To je nešto što bi trebalo biti nedopustivo u modernoj evropskoj državi. Znamo kakve su smjernice Europske središnje banke, da to jednostavno ne smije biti moguće. Odgovorio sam, podobijemo cjelovitu informaciju, ćemo konektirati. Ja, na temelju onoga što čitam u medijima, to nije dovoljno da mogu. Treba li ići možda na pooštravanje regulativa? Uvijek je dobro sve zakonske regulire, dizati više ukazi ono što jedino što mogu reći, zato što nemam detaljne informacije o temi koja je tu od jučer, budući da o tome ništa drugo ne znam, neću uopće više to trebati. Ali bi isto trebali reći, bilo je trebalo omogućiti onima koji upravljaju KNB-om da trguju svim vrijednosnicama hrvatskih banaka. Kad se upoznate, kad možete. Ali to nema veze s nikakvim detaljima, ništa tu nije sofisticirano. Da pače, vrlo je primitivno i vulgarno. Neko je trgovao vrijednosnicama, je li to normalno ili ne? Treba li zakonom to u potpunosti onemogućiti, kao što je u jednom trenutku onemogućeno trgovanje dionicama, da bude onemogućeno i trgovanje obveznicama? Dobro. Da ili ne? Ima kakvih informacija?